Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Tanju zdravlja. Danas se nalazimo u Dražicama, kasnije ćemo ići prošetati kroz selo, pa dalje do Jelenja i Martinovog sela gdje ćemo vidjeti kuću od Kolinde, bivše predsjednice naše države. Zatim ćemo ići pogledati najljepšu crkvu u Hrvatskoj. Malo ćemo vidjeti konje usput i jako lijepih i starih kamenih kuća, pa krenimo. Mi mrcina. Evo tko nam hoće poželiti sretan put. A di ste vi? A di ste? Ovo je život na selu. A di ste vi? A di ste vi? Šta ti radiš vani? Dođi tu. Ti papati. Ajde, ajde. Tako. Sad bi i ti, a? Ja, očito su siti. Idemo dalje. Evo, kao što sam i rekao, čim smo izašli iz kuće, okruženi smo životinjama. Bio sam spomenuo konje. Evo, ovdje je za sad samo Jan. Nedavno ih je bilo dvoje ovdje, na ovoj livadi. Sad ćemo ići do njega da vidimo kak je. Di si ti meni? Si mokar od kiše, a? Mi se već poznajemo. Ove voli lizat patike. Evo vidite kolika je ovo životinja. Ma da ti takav. Pa nemoj me lizat. Pa čist sam ja. Čist sam ja. Vidi ga. Vidi ga. Eno ga tamo. Drugi konj. Ne znam da li možete vidjeti na kameri. Taj neki dan bio ovdje. S ovim konjem. Jedan do drugoga. Gore se nalazi grad Grobnik, gore u desnom kutu možete vidjeti kako on izgleda i cijelu rutu kroz ovo brdo, cijela ruta do Grobnika gore. Kog zanima, eto, desni kut gore, pogledajte, pa kliknite, pa će vam se možda i taj video svidjeti. A vidi ovoga, ma šta bi ti, nisi mi danas nabrijan. Zadnji put si bio neki miran. Ma šta, ovaj konj uvijek traži ljubavi. Ej da. Ma šta ti meni? Ma šta ti meni? Ma šta ti meni? Ma šta? Ma šta? Ovo je život. Šetnja po prirodi i druženje sa životinjama. Čak zna i zip otvorit. Vidi ti njega. Eto, dragi ljudi. Nadam se da vam se već video svidio. A mi idemo dalje. Vidimo se! Evo kako ljudi lijepo urede svoja dvorišta. Navečer izgleda još bolje. Sad je ovaj božićni ugođaj, sve bude puno lampica. Ovdje imamo okićenih kuća, kakih još do sad nisam vidio.
cijele svijetle. Nažalost, mi ne možemo to najveće snimiti sa GoPro, ali GoPro ne snima dobro po mraku. Ali idemo dalje. Evo, spust prema jelenju. I kad se dođu jeleni, kreće sve uzbrdo. Tako da, bome će noge biti umorne nakon ove šetnje. I sada kreće još više ljepote da vam pokažemo. Ono što je još zanimljivo, da ovdje ima dosta biciklističkih ruta. Kako po ovim cestama, tako po ovim brdima, po šumama. Bili ste možda čuli za slučaj koji se desio prije sad već ne znam, nekoliko mjeseci, kad je motokros vozač poginio u šumi, kad mu je neko postavio žicu između drveća. Zato se svi sada ovdje malo boje voziti po šumama. Ali eto, da vidimo još šta ovdje ima. Eto, polajete odmah ovdje, kad se spustite dolje prije jelenja, se nalazi riječina. Polajte ovu ljepotu. A naravno, mora biti malo smeća. Ali ovo je samo početak ovog današnjeg puta. Idemo dalje. Evo, došli smo u jelenje. Po svim ovim selima nalazi se mnogo kipova, spomenika. Znači, palim borcima i žrtvama. A mi idemo ovdje gore. Ovdje se nekad nalazila škola. Sad se sve urušava. Evo, približavamo se crkvi. Crkva Svetog Mihovila. Prozvana je najljepšom crkvom u Hrvatskoj. Pa ćemo malo posnimiti kako izgleda. Ovdje je još puno ljepše preko ljeta ili u proljeće, kad ima zelenila. A ni sad nije loše. Hajde, pa da vidimo. Naravno, sve usponi. Evo, vidite kako izgleda ova crkva. Ima super dvorište. Idemo okolo vidjeti. Šteta što se crkve ne grade od kamena. Eto, vidite, kao što su nekad. Puno ljepše, ima neki svoj identitet. Ove moderne crkve su meni bez veze. A vjerojatno su novi jeftinije u biti. U biti sigurno su jeftinije. Ali sve su iste, nemaju nekako bi rekao dušu. A pogledajte kako ovo izgleda. Pogledajte i ovaj zid. Znači, izgleda pre dobro. Znači, kamen, najkvalitetniji materijal za kuće. Ej, stari bunar. Zaključeno. Ovo treba izgleda pre dobro. Sa mahovinom.
A mi sad idemo prema dolje, prema Martinovom selu. Tamo su dva konja, ne znam ako možete vidjeti na video, inače skoro svako selo ima barem jedno konja na livadi. Ovdje kod njih tako već dugo godina i to nam se baš sviđa. Umjetni ribnjak, ljudi su ga sami napravili. I sad krećemo uzbrdo, još više. Au, prošli smo uzbrdicu. Bome, noge peku. I sad idemo dolje. I ovo sve nazad. Na povratku, kući. Upravo smo došli kod kuće gdje je živjela Kolinda, bivša predsjednica Hrvatske. Hajmo vidjeti kako izgleda. Znači ova bijela kuća, kako nam je rečeno, je kuća u kojoj je živjela nekad bivša predsjednica. Ovdje preko puta se nalazila poznata mesnica od njezinog oca. Stara kapelica koja smo se vratili 50 godina unazad, ali je i to dobar osjećaj. Znači, izvor Riječine. Mi idemo sada do mlina. Thank you.
Ne znam da li se čuje moj glas na kameri. Ovdje je nekad bio restoran ili kafić, ne mogu se više sjetiti, ovdje sam bio kao dijete. Zamislite kako ovdje lijepo sjediti preko ljeta, a voda vas fino rashlađuje. I uvijek možete doći na bočanje. Ovo mi je najbolje bočalište što sam ikad vidio u životu. Pogotovo ovdje doći preko ljeta je još bolje kad je puno zelenila. Pogledajte ovu ljepotu. Stigli smo do kraja puta, nadam se da vam se video svidio. Ovdje još ima mjesta za posjetiti i posnimiti. To ćemo i napraviti u budućnosti. Mi se vidimo u idućem videu, a dotad pozdrav i sretno!